Kuleri. U našoj današnjoj emisiji ispričat ćemo vam jednu lijepu priču. Kad se pokreću, osnivaju nekakve udruge koje konkretno pridonose razvoju našeg kraja, koji njeguju tradiciju i povijest našeg zavičaja, onda je to jedna divna i pozitivna priča. O kojoj udruzi pričam doznaćemo nakon jednog glazbenog broja. Nepoznate ceste već mi dugo kroje put, ne govore što krije horizont. Oblaci bez oblika nebom prolaze, tajne svoje s kim ne dijele. Kilometri poput riječi nijemo nestaju. Kamo idem, ne znam to ni sam. Želim da se vrijeme stopi u samo jedan tren i da si opet tu kraj mene. Jer napokon znam kolika je ljubav potrebna da promijeni mrak u svjetlo što sja u nama. I napokon ti, jer samo je ljubav dovoljna za sve. Nepoznati ljudi oko mene prolaze, ko duhovi bez lica smiju se. U svakom od njih tražim tebe, tražim pogled tvoj, da me smiriš i ugasiš moj bijes. Jer napokon znam kolika je ljubav potrebna da promijeni mrak u svjetlo što sja u nama. I napokon ti, jer samo je ljubav dovoljna za sve što pred nama pruža sve. Da promijeni sve i izbriše mrak u ljudima. I napokon ti, da ispuniš svojim svjetlom svijet zauvijek. Kuleri. Evo, na moje veliko zadovoljstvo, pun studio nam je gostiju i ispričat ćemo vam jednu lijepu priču. Sve zapravo započelo onako službeno 7. kolovoza prošle godine u gradskoj vijećnici grada Požege, kad je održana osnivačka skupština Hrvatskog povijesnog društva Požežani. S nama su danas u studiju predsjednik Marijan Pilon, zapovjednik povijesne postrojbe Gradske straže Požega gospodin Vlado Milković i tajnik Dražen Muljević. Evo, dio ekipe entuzijasta koja je pokrenula cijelu priču. Pa na početku krenut ćemo s onim uobičajenim pitanjima: otkud ideja, otkud motivacija? Pozdravljam sve slušatelje.
Pa evo, mi smo zapravo to društvo osnivali kao jedni inicijatori. Inicijativni odbor je zaključio da postoji prostor na području Požege da se tako jedno društvo osnuje. Znači i na Požege i Požeško-slavonske županije. Ne samo da postoji prostor, već postoji djelovanje na Požeško-slavonskoj županiji za osnutkom jedne ovakve udruge. Ovo nije strukovna udruga povjesničara, već društvo koje je sastavljeno naravno isto i od povjesničara, ali i od stručnjaka koji dobro poznaju povijest, kulturu hrvatskog naroda, a najviše od entuzijasta i domoljuba, laika koji su zaljubljenici u povijest hrvatskog naroda i svoj zavičaj. Članovi ovoga društva mogu biti i iz Požege, ali i sa prostora Požeško-slavonske županije, jer povijesna događanja ne možemo svrstati samo u centar grada Požege i Požegu, već su ona dio jedne cjeline, a to je Požeška dolina na kojoj se sada prostire najvećim dijelom Požeško-slavonska županija. Hrvatsko povijesno društvo Požežani sastoji se od dvije sekcije. Znači, prva je Hrvatska povjesnica i druga je povijesna postrojba Gradska straža Požega. Znači, Hrvatska povjesnica je sekcija društva gdje su članovi koji to žele mogu baviti poviješću hrvatskog naroda, znači poviješću Hrvata, što kažemo od stoljeća 7. pa sve do novije povijesti Domovinski rat, jer Domovinski rat je temelj Hrvatske države. Naravno, najviše ćemo se baviti poviješću sa ovih naših prostora Požege i Požeško-slavonske županije. Sljedeća sekcija je Gradska straža Požega, koja je paradna povijesna postrojba grada Požege. Znači, to bi bio jedan ukras ovoga društva i grada Požege. Ta povijesna postrojba učestvovat će u društvenim zbivanjima grada Požege, Požeško-slavonske županije i šire promovirati grad Požegu i Požeško-slavonsku županiju. Zapovjednik povijesne postrojbe Gradske straže Požega je gospodin Vlado Milković. Evo, već ste se predstavili javnosti. Naime, imali smo prilike u Gradskoj knjižnici i čitaonici Požega malo više doznati sve o vašoj udruzi, ali onda smo imali prilike vidjeti i vaše uniforme. Nekako uniforme su ono prvo što nam upadne u oči, ono po tome ste prepoznatljivi. Međutim, vjerujem da iza tih uniformi ima jedna povijesna priča, ono zašto su baš te boje, zašto te uniforme baš tako izgledaju. Prije svega pozdrav svim slušateljima. Naša priča je bila u početku takva kad smo stvarali Gradsku stražu Požega, ideja u biti da ona bude na neki način objedini sve straže koje su do sada bile i postojale na području grada Požege i normalno smo pritom morali proučiti određen dio povijesnih materijala. Međutim, za sigurno što se može tvrditi je to da Požega kao grad straže svoje ima negdje od 1688. godine, odnosno od one poznate slavne bitke na Sokolovcu kad su protjerani Turci. Naime, već 2 godine nakon toga, negdje 1690. Turci su se ponovo pokušali vratiti nazad, međutim protjerani su i očito je tu jedna bila uloga upravo stražara koji su u tomu sudjelovali. Nažalost, te godine i par navrata kroz povijest Požega je bila izložena požarima koji su harali ovim dijelom, tako da je dobar dio materijala povijesnih u biti uništen. Znači, nakon toga 1690. jedan veliki požar bio od 1842. pa 1854. U svim tim požarima je Požega maltene bila uništena do kraja, tako da je dobar dio tih povijesnih materijala u stvari nestao. Međutim, ono zasigurno što se pronalazi, recimo su jedan podatak iz 1771. godine gdje službu gradskog bubnjara vrši jedan od gradskih stražara. Također 1771. godine spominje se primjerak prisege gradskog stražmestra gradonačelniku. Znači, nepobitno je da u svom cijelom tom periodu, znači negdje od 1690. grad ima svoje stražare, a ono što se u povijesnim materijalima pronalazi sa sigurnošću su materijali koji se odnose na građansku četu koja je na području grada Požege djelovala u periodu od 1788. pa zaključno do 31. srpnja 1873. godine. U tim materijalima napominje da se sama građanska četa sastojala od samih građana koji su činili pješaci i konjalinci, imali su vojničke uniforme, nosili su puške i sablje. Svrha u biti te čete i svih stražara prije toga je bila da, navodi se u povijesnim materijalima, da čuva grad od svakog zla i da uvijek bude na braniku mira, sloge, reda, sigurnosti. Tu vidimo jedan vojni karakter od tih postrojbi, također služila je gradskom poglavarstvu za unutarnju sigurnost i
Treće, kao u protokolu grada, kod različitih svečanosti, izlazaka, oni svojom nazočnošću i pucanjima uveličavali iste. Članovi čete držali su noćne straže u samom gradu i na ulascima u grad Požegu, tako da se nastanak upravo današnjih naselja Brestovac i Eminovci veže uz nekakve te stražarska mjesta, predstanice su ljudi se tu osjećali sigurno okupljali upravo uz građansku četu i ljude koji su tu vršili svoje straže. Znači, članovi čete su birani od pravih građana, tako se navodi, a zapovjednikom su se birali najbolji od njih i najodgovorniji. Bitno je jako naglasiti da sama građanska četa je u periodu 1848. do 1850. godine pripadnici gradske čete bili su u sastavu banske vojske u vrijeme banovanja bana Josipa Jelačića. Nekakvi članovi građanske čete su davali svoju prisegu koja je u izvornom obliku prenesena u pravilnik gradske straže. Evo, ja sad kažem, mogu li na neki način ovom prilikom najaviti da će svi budući gradski stražari, to je nešto novo, polagati prisegu, svečanu prisegu u posebnom ceremonijalu pred našim gradonačelnikom. To je nešto novo što ćemo mi pokušati uvesti. Vidjet ćemo da li ćemo tu uspjeti, međutim, zasigurno će biti to nešto što je jako interesantno. Zašto govorimo o našim stražama? Vi svi znate da povijest hrvatskog naroda, nažalost, je u svom velikom dijelu povijest ratovanja. U tom dobrom dijelu, nažalost, opet mi smo u velikom dijelu ratovali za druge i u sastavu drugih vojske. Međutim, ove građanske čete i straže, ne samo u gradu Požegi, već i u nekim drugim gradima, smatraju se začetkom hrvatske vojske, jer oni su u stvari autohtone i radili su se na području samog grada. Što se tiče same građanske čete i ove straže koje smije, taj jedan vojni karakter njen vidi se što je sama građanska četa imala svoje činove, tako neki od činova su bili satnik, natporučnik, potporučnik, stražmještar, vodnik, desetar, pješaci i straža imala je propisane obveze ponašanja, to je danas recimo nazvano nekako ko što je vojska ima pravila službe, pa bilo je obvezno poštivanje vojne hijerarhije, naredbi pretpostavljenih, savjesno izvršavanje obveza, način zapovijedanja i tako dalje. Vrlo jedna interesantna stvar je što u materijalu pronalazimo i podatke gdje su recimo stražari za svoj neposluh bili kažnjavani. U to vrijeme nazvalo se to reštom, odnosno zatvorom. Od tih najjednostavnijih su bile takva da je recimo stražar koji je počinio nekakav prekršaj, najniža kazna je bila od 6 do 24 sata u vojnom pritvoru, pa 3 puta po 24 sata. Treća kazna je bila 3 više prijava, značilo bi degradiranje, kaznenu prijavu i isto jedna vrlo interesantna stvar koja se nalazi u podacima je ta da su oficiri, kako oni kažu, oberoficiri, obzirom da tu puno imamo izraza koji se koristi iz Njemačke i iz Mađarske, bili su kažnjavani strogo i to isključivo zatvorom kojeg su morali plaćati. To je interesantna stvar danas. Konkretno za svaki dan zatvora, usto što su bili tamo, morali su platiti još i 2 forinte. Možda još bilo bi dobro samo da napomenem neka od tih imena časnika i zapovjednika građanske čete, jer vidjet ćete tu spominju se neki od naših Požežana, požeških prezimena koji dan danas postoje, pa tako imamo satnika Antu Trnačića, natporučnika Ivu Sadil, pa potporučnike Franjo Marinović, Ivan Kojkić, Ivan Klobučar, Mato Kepić, stražmeštri, vodnici Pavo Petrić i Josip Wolf, s tim što je ovaj Pavo Petrić bio i barjaktar, desetnike Lovro Farbašić, Karlo Grunwald, Ivan Ferković, Đuro Andraški, Josip Keverin, stražmeštar Šmauc, pa vodnika Pavo Pavlović, zapovjednik konjičke čete bio Antun Babukić, zapovjednici, imena nekih još zapovjednika, Ivan Mekušar, Ivan Virag, Đuro Balog, Imra Balog, Franjo Lukinović koji je bio zapovjednik i jedan poznatih gradskih inače sudaca. Vrlo zanimljiva povijesna priča, ali evo, koje će biti zadaće ove današnje povijesne postrojbe? U jednom dijelu razgovora ste rekli da planirate imati prisegu, što znači da primate nove članove, pa sad hoće li to biti nekakva audicija, koju će zapravo ulogu vaši članovi imati u današnjem društvu? Pa u svakom slučaju da ćemo mi voditi, u stvari već smo vodili, pošto mi gradske straže imamo, vi ćete ih vrlo brzo vidjeti već sada za Grgurevo, mi se iskreno nadamo, od ljudi koji su u svakom slučaju probrani, odgovorni su, pravi domoljubi naši. Svrha korištenja će biti isključivo u protokolu grada, kod različitih svečanosti i normalno u prezentaciji grada Požege i ne samo grada Požege, već kompletne županije izvan naših ovih okvira Zlatne doline.
si sreća, kažu mi. Rođena sa krive strane ljubavi. Oko vidi, srce ne. A tijelo traži svoje i pristaje na sve, da zauvijek bude kraj tebe. Da me 1000 ljudi odgovore jer znaju tko si ti. Ja ne vjerujem nikom jer znam da takva druga ne postoji. Da me 1000 ljudi odgovore, ja ne odustajem. Znaj da svaki me pači jačim i tjera da ustane. Sve ide sreći, dođe kraj. Oba nam srca spaja isti osjećaj. Čini se ljubav kao sve. Al sve što drugi ne vide, to je jedino tvoje i moje tajno oružje. Da me 1000 ljudi odgovara jer znaju tko si ti. Ja ne vjerujem nikom jer znam da takva druga ne postoji. Da me 1000 ljudi odgovara, ja ne odustajem. Znaj da svaki me plači ni jačim i tjera da ustane. Da me 1000 ljudi odgovara jer znaju tko si ti. Ja ne vjerujem nikom jer znam da takva druga ne postoji. Da me 1000 ljudi odgovara jer znaju tko si ti. Ja ne vjerujem nikom jer znam da takva druga ne postoji. Da me 1000 ljudi odgovara, ja ne odustajem. Znaj da svaki me pači ni jačim i tjera da ustane. Kuleri. Glazbeni broj je iza nas. S nama u studiju su gospodin Marijan Pilon, Vlado Milković i Dražen Muljević. Oni su iz Hrvatskog povijesnog društva Požežani. Evo, na početku emisije smo doznali kako je društvo osnovano. Gospodin Vlado nam je ispričao i zanimljivu povijesnu priču o gradskoj straži. Znamo da je cilj udruge njegovanje tradicije, njegovanje povijesti, a nekako ovako, mislim da to mogu slobodno reći, zaljubljenik u povijest našeg kraja je tajnik društva Dražen Muljević. Dražen je već radio na dosta tih nekakvih projekata čiji su ciljevi bili upravo to, sačuvanje od zaborava i povijesnih činjenica i ljudi i događaja s našeg područja. Pozdravljam vaše slušateljstvo. Pa evo, drago mi je da je ovo projekt koji je vrlo brzo zaživio i jako dobro prihvaćen od Požežana. Predsjednik na početku rekao, naša udruga, dakle, sastoji se ne samo od nekakvih profesionalaca, povjesničara i tako dalje, nego jako puno entuzijasta i zaljubljenika u Požegu, u staru Požegu, nekakve stare požeške vrijednosti.
Mi smo krenuli dosta žestoko, dakle, nakon osnivanja u kolovozu imali smo već i 2 dobre promocije, dakle imali smo promociju društva u Gradskoj knjižnici i čitaonici, gdje je društvo predstavljeno, zatim u dvorani Svete Terezije Avelske prije nekih mjesec dana imali smo jednu vrlo interesantnu večer u prepunoj, dakle, dvorani. Bili su nam gosti ugledni povjesničari iz Zagreba, doktorica Agneza Sabo, zatim Kruno Matešić iz Jastrebarskog, profesor Dubravko Jelčić, akademik, također je trebao doći, ali bio je spriječen. Zatim bio je tu i prečasni Žuljević, gdje je tema bila Castrum de Požega, dakle, samo ime grada Požege, kako je nastalo i tako dalje, ali pričalo se tu mnogo toga o povijesti Požege i bilo je jako lijepo prihvaćeno, dakle dvorana je bila puna, puno ljudi iskazalo zanimanje za našu udrugu, došlo je, javilo nam se. Mi smo krenuli i sa nekakvom internet promocijom, napravili smo Facebook stranicu Hrvatskog povijesnog društva Požežani koja već u vrlo kratkom roku preko 500 ljudi prati, gdje i najavljujemo ove stvari kojima se bavimo i kojima ćemo se baviti. Dakle, mislim da je jedna ovakva udruga Požegi nedostajala. Zapravo u jednom trenutku se i otvorio nekakav prostor za jedno ovakvo povijesno društvo. Naime, neke domoljubne gradske udruge koje su postojale u prethodnom periodu jednostavno su ili prestale sa radom ili jednostavno ljudi su ostarili, neki su umrli i jednostavno društva su prestala i postojati. Tako recimo društvo Stari Požežani prije 10 godina jednostavno se ove godine konačno ugasilo, ali nije djelovalo 10 godina. Tako da nije jednostavno bilo jedne udruge koja bi na taj neki živopisni način razmišljala i promišljala tu nekakvu požešku povijest i pokušala okupiti ljude koji su zaljubljenici u ovaj grad i u Hrvatsku. Evo, taj prostor se otvorio osnivanjem ove udruge i kažem, puno ljudi nam se do sada javilo koji s nama žele i surađivati i dosta novih članova društva imamo i u svakom slučaju ako netko želi stupiti u kontakt sa društvom ili ima neke ideje, najlakše nam se obratiti putem Facebooka na Facebook stranici Hrvatsko povijesno društvo Požežani. 2018. je započela, evo kakav vam je plan za ovu godinu, koje će recimo aktivnosti uskoro uslijediti? Evo mogu reći, znači prvo nam je sad i najvažnija organizacija Gregureva 2018. godine, znači mi ćemo to organizirati zajedno sa gradom Požegom i povijesnom postrojbom Trenkovi Panduri, znači onaj tradicionalni mimohod koji ide uoči Gregureva sa 20 povijesnih postrojbi iz zemlje i iz inozemstva. Znači taj dan je za nas veoma važan, ovo je našeg povijesnog društva, jer je to Luka Imbrišimović Sokol oslobodio je Požegu od Turaka i sam taj Luka Imbrišimović, taj njegov spomenik je naš amblem. Znači mi na svome društvu Požežani imamo njegov amblem. Jer on je bio, kao što je poznato, Franjevci su bili znači izvor sve te kulture, prosvjete, znači gdje god su oni dolazili sa sobom su nosili kulturu, prosvjetu i zato smo mi stavili i taj amblem našeg društva fra Luku Imbrišimovića Sokola. I zato nam je vrlo važna ta organizacija Gregureva koju radimo zajedno sa gradom Požegom i povijesnom postrojbom Trenkovi Panduri te sa turističkom zajednicom. Građani će o svemu, o protokolu i o programu Gregureva će biti obavješteni putem medija od grada Požege. Mi ćemo naravno sve naše slušatelje obavještavati o svim vašim aktivnostima, ali evo Dražen je rekao da sve uredno najavljujete i na vašoj Facebook stranici gdje redovito objavljujete i nekakve zanimljive povijesne priče. Evo priča koja je mene onako zainteresirala, a to je jedna od novih priča na vašoj stranici, nosi naslov Znate li da su članovi Požeške gradske straže i vatrogasci dobrovoljnog vatrogasnog društva Požega vezani neraskidivim povijesnim vezama iz daleke 1875. godine. Evo Vlado, to je nekako u vašoj domeni. Povijesna postrojba, odnosno gradska česta, prestaje funkcionirati 1873. a nakon njih u gradu se osnivaju vatrogasci. Vatrogasci, ja sam spomenuo one požare koji su harali Požegom, naime to je srednji vijek u tom periodu. To su bile drvene kuće, vrlo česti su bili požari i u tom periodu gradski oci, odnosno su došli do zaključka da se morao osnivati vatrogasci i oni su 1873. godine i osnovani tu negdje. Da, isto tako je i zastava upravo gradske straže je predana vatrogascima na čuvanje.
znači te godine kada je prestala postojati gradska straža Požega, oni su predali vatrogascima zastavu na čuvanje i jedan dio gradske straže je prešao u vatrogasce i tu se tradicija nastavila dalje kroz vatrogasce u Požegi. Sve ono što nam je gospodin Vlado u današnjoj emisiji ispričao, to su sve lijepe, zanimljive povijesne priče. Zahvaljujući i Kempfovim zapisima, dosta toga znamo o povijesti našega grada, ali evo na primjer jedne nedavne situacije. Gradski muzej Požega je u povodu Noći muzeja nekako apelirao na sve naše sugrađane, ako imaju nekakvih materijala, nekakvih sportskih priča, fotografija, s obzirom da je jedna od tema ove Noći muzeja bila i sport, da to lijepo donesu u muzej. I onda smo shvatili zapravo da nekako zadnji zapisi u vezi nekakvog sporta u našoj Požeštini su zapisi gospodina Pirca i to je tamo iz nekakve 70. godine. Nakon toga ništa nije bilo zapisano, tako da evo iz muzeja razmišljaju s obzirom na ovu bogatu građu koju su prikupili i koju još tek trebaju prikupiti, da bi bilo dobro možda upustiti se u projekt pisanja monografije. Slušajući vas, ja vjerujem da ćete i vi imati onako pune ruke posla, jer dosta toga još nije zapisano. Da mi ništa ne prepuštamo slučaju. Jedan mudar čovjek rekao je prije jedno 20 godina meni jedno društvo u kojem smo bili prisutni, da ono što nije zapisano nije se ni dogodilo. Tako da evo, ja osobno pišem, a i mi svi zajedno pišemo mnoge stvari, skupljamo stvari, informacije u staroj Požegi, fotografije i tako dalje. Tako da, iako će, ja vjerujem, jednog dana sve to završiti u muzeju, na svoju ruku pokušavamo spasiti što se spasi da od ove naše povijesti koja je vrlo bogata, raznolika i evo možemo reći da je Požega zaista ne samo slavonska, već i hrvatska Atena i naši, dakle, članovi Hrvatskog povijesnog društva Požega će dati sve od sebe da njenu povijest sačuva od zaborava. Možda je ovo dobra prilika ovako da pozovemo sve slušatelje koji možda imaju starih fotografija, knjiga, dokumenata, informacija, da vas kontaktiraju, pa evo da i oni sudjeluju u pisanju jedne lijepe priče. Dapače, pozivamo ih ovim putem, dakle mogu nas kontaktirati putem Facebooka, danas je to bar lako, Hrvatsko povijesno društvo Požežani i otvoreni smo za suradnju sa svima. Naša emisija je ponovno onako za čas proletjela. To je tako kad imate onako ugodne sugovornike u emisiji. Evo moram vam zahvaliti što ste bili naši dragi gosti. Još jednom vam čestitati na ovoj inicijativi, na pokretanju društva. Puno uspjeha, puno sreće u vašem radu, a nadam se da će se i naši slušatelji odazvati i da će vam pomoći, pogotovo u prikupljanju povijesne građe. A evo za kraj naše današnje emisije završnu riječ prepuštam predsjedniku društva. Pošto smo mi Hrvatsko povijesno društvo Požežani, ja bih još nešto rekao o povijesti. Neki kažu da povijest ostavimo sa strane, neka povjesničari pišu povijest. Mi kažemo da se povijest nikada ne smije ostaviti sa strane, jer to je hrvatski narod već prošao kada su mu povijest pisali neki drugi povjesničari, od čega nažalost Hrvatska država ni danas nije imuna. Osim povjesničara, povijest piše i narod svojim usmenim predanjem. Znači narod svojim pojedinačnim sudbinama svakog hrvatskog čovjeka i borbom za svoj opstanak. Mnogi u povijesti dali su svoj život za našu domovinu kroz stoljeća da bi mi danas opstali na ovim prostorima. Naravno, ne smije se i ne može živjeti u prošlosti, ali narod koji zaboravlja svoju prošlost i ne njeguje nacionalnu svijest osuđen je na nestajanje. Mi u Hrvatskom povijesnom društvu Požežani nastojat ćemo svojim radom i aktivnošću na području kulture, prosvjete, obogatiti društveni život u Požegi i Požeško-slavonskoj županiji, ali i dati svoj doprinos rasvjetljavanju činjenica iz hrvatske povijesti, organizirajući razne javne tribine o događajima i ljudima koji su dali veliki doprinos u povijesti Hrvata i naravno ovdje u našem zavičaju, Požeškoj i našoj lijepoj dolini. Kuleri. Za kraj mi još samo preostalo da kažem da su današnju emisiju uredili i realizirali Mladen Topić i Danijela Orozi i da još jednom ponovim da su naši dragi gosti bili predsjednik Hrvatskog povijesnog društva Požežani gospodin Marijan Pilon, zatim zapovjednik povijesne postrojbe Gradske straže Požega gospodin Vlado Milković i tajnik Dražen Muljević. Kuleri.
emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.